Dobro došli na još jedno putovanje kroz prirodne ljepote Bosne i Hercegovine. Danas vas vodim u Gornji Vakuf Uskoplje, preko moćne Raduše sve do čarobnog Ramskog jezera i prelijepog Vidikovca koji oduzima dah. Jutarnja magla skrivala je pejzaže, ali nas nije zaustavila. Vratili smo se ponovo, jer ovakva ljepota zaslužuje da se vidi u punom sjaju. Sve je počelo jednostavnim dogovorom sa kolegom Karlom, koji je rodom iz Gornjeg Vakufa. Krenuo sam u otkrivanje skrivene ljepote njegovog kraja. Zajedno smo na motorima istražili moćnu planinu Radušu, mir i čaroliju Ramskog jezera i stigli do Vidikovca koji je najljepši na ovom kraju. Ovo nije samo putovanje kroz pejzaže, već i priča o mjestima koja pričaju svoje tajne, o prirodi koja te naprosto očara i trenucima koje nikada neću zaboraviti. Naše putovanje započinjemo u Gornjem Vakufu, mjesto koje leži u srcu Skopljanske doline, tamo gdje rijeka Vrbas tek započinje svoj put. Ovo je kraj sa dugom historijom, jedan od najstarijih gradova u Bosni i Hercegovini, nastao u vrijeme osmanskog perioda. Gornji Vakuf Uskoplje uvijek je bio raskrsnica puteva između Bosne i Hercegovine, između planina i dolina, između prošlosti i sadašnjosti. Okružen je visokim planinskim masivima, a visinski raspon ovog područja ide od pitomnih dolina do vrhova koji prelaze 2000 metara nadmorske visine. U ranim jutarnjim satima krećemo dok se magla još zadržava iznad doline. Taj prizor daje posebnu čar putovanju, kao da ulazimo u neku tišinu koju samo planina zna sačuvati. Prva pauza, kako se zove ovo ovdje? Planinarska kuća? Planinarska kuća Zekna Dura. Ja, jel ovo, koja je ovo sad planina gdje se nalazimo? Raduša. Raduša. Znači, spomenut ću vam, danas vozim sa Karlom iz Gornjeg Vakufa koji isto renta motore i koji je momak se isto takmiči u Bosni i Hercegovini u motokrosu. I ekstra dobro vozi, pa me je pozvao ovdje na svoj kraj da mi pokaže kako to izgleda na ovom kraju. Ali nećemo danas voziti Vrancu, nego vozimo Radušu i na Vidikovac iznad Ramskog jezera. Tako je. Kako se penjemo uz planinu, pejzaž se polako mijenja, šume postaju gušće, zrak svježiji, a tišina sve izražajnija. Raduša je planina snježnog karaktera, surova, ali istovremeno izuzetno lijepa. Ovaj sada put ovdje gdje smo izašli na ovu livadu prema Raduši gore. Gore ima skijalište. Skijalište, da. Ja. A tamo ideš prema Draševu i spustiš se onda na Ramsko jezero. Da, znači može se iz Rame, iz Gornjeg Vakufa doći do ovog skijališta. Da. Ima li još kakva solucija? Pa nema više. To su te dvije, jel? To su te dvije, ovo vam ostalo mi što smo motorima idemo stazom. Okej. Planina Raduša se nalazi između Vukovskog polja i doline rijeke Vrbas, a njen najviši vrh Idovac uzdiže se na 1956 metara nadmorske visine. Na planini Raduši postoje dva manja jezera, Idovačko i Malo jezero. Raduša ima specifičnu planinsku, gotovo alpsku klimu. Ljeta su umjerena i prijatna, dok su zime duge, hladne i bogate snijegom. Nije rijetkost da snježni prekrivač traje više od 120 dana godišnje. U samom podnožju planine smješten je ski centar Raduša. U ski centru se nalazi više od 5 km uređenih ski staza, dvosed jezero kao i nekoliko vučnica. U sklopu centra nalazi se i motel Pegasus, mjesto gdje se planinari, skijaši i izletnici mogu odmoriti i ugrijati.
I iza ovog brda vam se nalazi Gornji Vakuf odakle smo krenuli. Popeli smo se tu na ovo brdo, spustili smo se ovdje u ove livade i došli smo tu. I sada idemo na Radušu. Ali je mjesto fantazija. Nažalost, tog jutra magla se nije povlačila, vidljivost je bila slaba i donijeli smo odluku da ne idemo na sam vrh Raduše. Planina traži poštovanje, ali i sigurnost, koje je uvijek na prvom mjestu. Umjesto toga odlučili smo promijeniti plan i spustiti se prema jednom od posebnih mjesta, jeste Vidikovac, Draševo, pogled koji oduzima dah. Mi put dalje nastavljamo prema Vidikovcu Draševo, mjestu koje možda nije mnogo poznato široj javnosti, ali ga lokalni planinari i izletnici itekako cijene. Ovaj Vidikovac pruža panoramski pogled na Ramsko jezero i okolne planinske masive. Kako se magla polako razmiče, pred nama se otvara prizor koji ostavlja bez riječi. Plavetnulo jezera, razuđene obale, poluotoci i šumski obronci, sve izgleda gotovo nestvarno. Ovo je jedno od onih mjesta gdje čovjek spontano zašuti. Vidikovac Draševo je idealno mjesto za fotografiju, ali još više za trenutak mira. Ovdje shvatite koliko je priroda moćna i koliko smo mi mali u odnosu na nju. Ramsko jezero, biser Hercegovine, je jedno od najljepših jezera u Bosni i Hercegovini, a mnogi ga svrstavaju i među najljepše u Europi. Ovo umjetno akumulacijsko jezero nastalo je 1968. godine na rijeci Rami u opštini Prozor Rama. Ramsko jezero dugo oko 12 km i prostire se na površini od oko 1500 hektara, a na pojedinim mjestima dubina doseže do 95 metara. Ono što ovo jezero čini posebnim jeste izuzetno čista voda, jer se nalazi na samom početku Jadranskog sliva. Jezero je okruženo planinama Raduša, Makljen, Ljubuša i Vran, što mu daje poseban, gotovo mediteransko-planinski izgled.
Rijeka Rama zajedno sa brojnim krškim vrelima poput Buka i Krupića puni jezero kristalno čistom vodom. Na obali Ramskog jezera pravimo pauzu za ručak. Tu nas dočekuje vlasnik pansiona, domaćin kakav se rijetko sreće. Uz domaću hranu i toplu dobrodošlicu priča nam o nastanku jezera, o potopljenim selima, starim putevima i životu prije akumulacije. Priča kako se nivo vode mijenja, kako se ponekad pojave ostaci nekadašnjih kuća, puteva i mostova, kada je vodostaj nizak. Ramsko jezero nije samo prirodni biser, ono je mjesto sjećanja. I evo nas, nalazimo se tačno na Ramskom jezeru u jednom prelijepom pansionu ovdje gdje smo došli da jedemo danas na današnjoj turi i ima ovdje gospodin koji će nam nešto malo više reći o ovom mjestu, po čemu se zove Ramsko jezero, nešto o jezeru, nešto o ovom svom turističkom ovdje, o turističkoj svojoj ponudi koju on vrši ovdje na ovom mjestu. Pa za početak bi bilo najbolje da nam se predstavi. Pozdravljam sve, cijelu ekipu, sve ljude koji su zaljubljenici u motore. Ivo Iličić, vlasnik restorana, pansiona Mediteran. Zadovoljstvo je što vam se mogu predstaviti vama koji me ne znate, a većina ekipe iz Europe koji su na motorima me već znaju, što mi imponira, što mi je čast da većina vas dolazi već ovdje. Vrlo sam vam zahvalan i ovom prilikom zahvaljujem vam na povjerenju, na dolasku. Dakle, nalazimo se ispred restorana pansiona Mediteran na samoj obali Ramskog jezera kojeg sad trenutno nedostaje. Naime, znate da je ovo akumulacioni bazen i dakle to je jezero, odnosno bazen za proizvodnju struje i trenutno je jesen i fali ga otprilike 20 metara, ali do proljeća će se jezero napuniti i vi nam dođite na proljeće. Da, ali ono je prelijepo i u ovom izdanju. Da, ono je uvijek lijepo, ali je najljepše u proljeće kad je jezero punije, kad sve i priroda cvjeta. Naime, Rama je skup sela oko Ramskog jezera, da. Ali prvo da vam kažem da je Ramsko jezero dobilo naziv Ramsko jezero jer je postojala prije rijeka Rama koja je samu sebe potopila. Naime, tamo je 1968. godine napravljena brana i napravljena je ova akumulacija i na temelju toga rijeke Rame jezero se zove Ramsko jezero. I onda na temelju opet toga sva sela, odnosno područje, gebit oko Ramskog jezera zove se Rama. A Ramu čine ta sela Varvara, Rumovci, Jaklići, gdje se trenutno mi nalazimo, Ripci, Ščit, Podbor, Ploča, Mlušak, Kovačevo polje, Maglice, Orašac i Kozov. Dakle, to čini Ramu koje, kažem, ponavljam, dobilo to područje dobilo je ime po rijeci Rami. Da, hvala vam u svakom slučaju na lijepim riječima i sve najbolje vam želim. Također i vama svako dobro želim i dobra cesta, sretan put. Gute Reise. Hvala. Nakon ručka i odmora ponovo sjedamo na motore i nastavljamo put prema planini Raduši. Iako nas je magla spriječila da se popnemo na najviši vrh, planina nas nije odbila, samo nas je naučila strpljenju. I evo panorama nam se otvara, znači na ovu stranu se vidi Vran planina, tamo u daljini se vidi Čvrsnica, dole vidite kanjon, mislim iznad Jablance, Prenji taj dio. Ovo vam je selo ovdje Zahum, a dole iza ovog pogled na Ramsko jezero. I mi sada idemo ponovo na planinu, kako se zove? Radušu. Radušu, zato što smo jutros imali jako loše vrijeme, pa hoćemo da snimimo gore kako to sve izgleda, ali sa drugim putem se penjemo. Točnije na vrh Idovac. Da, oko 2000 metara je nadmorska visina. I evo tamo u ovom pravcu se vidio vjetrenjače iznad Livna, gdje sam ja snimao u jednoj od emisija Divlje konje i planinu Cincar. Znači tako je to blizu, tu su vam vjetrenjače i evo ovo samo prijeđete i evo vam Ramsko jezero, dole vam je prozor Jablanca. Nevjerovatno.
vožnja nije bila samo vožnja o dolasku na vrh, već u svakom kilometru puta, svakom pogledu, svakoj priči koju smo čuli, Raduša, Ramsko jezero, Vidikovac, Draševo i Gornji Vakuf Uskoplje. Ostavili su snažan utisak i dokazali da su prava ljepota često u samom putovanju, ali ne samo u cilju. Ako tražite mjesto gdje se susreću planina, voda, tišina i gostoprimstvo, ovaj kraj Bosne i Hercegovine je pravi izbor. Jel prava Zemunica, šta je? A šta će ovo? Pa možda sklonište u slučaju kad je jako nevrijeme da se može skloniti čovjek. Aha. 100% jest. I vrijedi. Ovdje kad zapuše. I evo nas na 1956 metara nadmorske visine. Gornji Vakuf, one kuće dole što se vide. Bugojno vam je u ovom pravcu. Sa druge strane vam je planina Vranjica i Zec. Ovdje dole ove kuće koje vidite, to vam je prozor. Ovamo, sad ovo kompletno polje, to vam je Kupreško polje. I eno tamo se vidi crkva na Kupresu kad se tek spusti. Onaj špic tamo u daljini, to vam je Cincar. Tamo ovo gdje se puši, to vam je Tomislavgrad. Ovdje vam se nalazi Vran planina, iza Vran planine se nalazi Čvrsnica. Dole u onim oblacima vam je Prenj. A iza ovog brda ovdje sada koje smo mi popijeli se nalazi Ramsko jezero. I mogu vam reći da ova kvota je jedna od možda ljepših u Bosni i Hercegovini na kojim sam bio. A sve sam planina obišao. Osim jedne, to je drugi vrh u Bosni i Hercegovini, Volujak. Još mi je on ostao. A mogu vam reći da ovo je jedna od ljepših kvota sa koje se baš ogromno prostranstvo vidi. Znači vidite i Gornji Vakuf i Donji i dole čak iznad Jajca se vidi onaj dio. Ja ću se na ovo mjesto sigurno ponovo vratiti, jer Raduša uvijek ima još jednu priču za ispričati. Ne zaboravite zapratiti moj kanal Amel Beširević Bih, lajkati video i komentar ostaviti. Do sljedeće avanture, pozdravljam vas.